A jednako tako možemo miješati boje i bojicama. Pa ako pomiješamo žutu i plavu, dobit ćemo zelenu boju. Nanijela sam žutu, preko toga sam stavila malo plave i dobila sam zelenu. Ako stavim žutu i lijepo dobro nanesem preko cijele plohe i dodam joj crvene, lijepo bojim, lijepo da popunim cijelu plohu, dobivam narančastu. Ako je malo više crvena, dodajemo opet žute. Na taj način možemo miješati. A naš današnji motiv bit će isto kao i kod ovog našeg umjetnika. Leptir. Pa pogledajte, leptiri imaju lijevu i desnu stranu jednaku, a svaki leptir ima neke neobične, drugačije šare. Pa je vaš zadatak crnom bojicom nacrtati rub leptira, a zatim izvedenim bojama bojati njegova krila. Ako vam se bojice neće miješati tako dobro kao meni, slobodno koristite zelenu, narančastu i ljubičastu bojicu. Možete na papiru nacrtati nekoliko leptira i uživajte!